Slikom ćemo i do regije. Lider Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić izjavio je da nastavlja štrajk glađu i žeđu, te najavio da će u četvrtak obaviti i vjerski obred ukoliko njegov štrajk završi fatalnim ishodom. Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić izjavio je da nastavlja štrajk glađu i žeđu, te najavio da će se u četvrtak i pričestiti. Nemam nameru da ugrozim svoj život, ali imam nameru da Srbija bude normalna zemlja. Možda ta dva mogu zajedno, a možda i ne mogu. Sve što čovjek može da uradi za Srbiju vredi. Nisu u pitanju termini za održavanje izbora. U pitanju je održavanje izbora, u pitanju je promjene vlasti, u pitanju je da ova politička elita malo osiromaši, da narod malo obogati, ništa drugo. Nikolić je novinarima prenio da su mu liječnici poručili da će u popodnevnim satima pristupiti ozbiljnijoj terapiji, jer mu se stanje bubrega i EKG-a pogoršalo. Na pitanje postoji li mogućnost da ga netko ubijedi da prekine štrajk, Nikolić je kazao da njegova obitelj za sad to nije uspjela i da nema nikog ko je bliži od njih. Ja nisam samoubica i nisam odlučio da izađem iz Srpske pravoslavne crkve. Tretirajte ovo kao moj post. U četvrtak ću da se pričestim. Podsjetimo, Nikolić je u subotu započeo štrajk glađu i žeđu zahtijevajući raspisivanje izvanrednih izbora, a iste večeri je iz zgrade Doma Narodne skupštine, nakon što mu je pozdilo, prebačen u beogradski KBC. U međuvremenu su u Beogradu održani prosvjedi građana koji podupiru ideju o raspisivanju izvanrednih izbora, a Nikolića je u bolnici posjetio i predsjednik Srbije Boris Tadić. O štrajku Tomislav